Kad već pričamo o kupusu, svratili smo do nutricionistice da nam malo pojasni svojstva kiselog kupusa. Kiseli kupus je prava zimska namirnica koja obiluje brojnim blagotvornim nutrijentima. Posebno je interesantan sadržaj vitamina C u kiselom kupusu koji se može usporediti sa sadržajem tog vitamina u agrumima i drugim namirnicama bogatih vitaminom C. Kiseli kupus je ujedno i odličan izvor vitamina A koji je bitan za naš dobar vid i za zdravlje kože i sluznica, te brojnih drugih minerala, mangana, kalija, kalcija, fosfora i magnezija. Također, kiseli kupus obiluje fitonutrijentima, dakle tvarima, koje nemaju nekakvu nutritivnu vrijednost, ali zato imaju itekako bitnu ulogu za naš organizam. Tu se ističu glukozinolati, spojevi sa sumporom, koji pokazuju iznimno antikarcinogeno svojstvo. Također, zanimljivo je da kiseli kupus, odnosno sok od kiselog kupusa, pomaže kod ulkusa želuca. Ovdje valja naglasiti da je riječ, znači, o svježem kiselom kupusu, nikako kuhanome ili termički pripremljenome. Također, kiseli kupus, znači, sadrži prehrambena vlakna kao i sve ostale namirnice biljnog porijekla i kao takav pomaže pravilnu probavu. I ako se pitate da li kiseli kupus u sarmi čuva svoje nutritivna svojstva, da, djelomično čuva, međutim termička obrada će smanjiti udio vitamina C i nekih drugih vitamina.